Što je blaga vratna displazija. Blaga cervikalna displazija je stanje u kojem relativno mali broj cervikalnih stanica raste i replicira se abnormalno. To je gotovo uvijek uzrokovano specifičnim sojem humanog papiloma virusa, humani papiloma virus, a najčešće se javlja kod žena u dobi između 18 i 35 godina stanje se na kraju može pretvoriti u kancerogene većina slučajeva cervikalne displazije je olakšana slijedeći preporuke ginekologa o odlukama o načinu života. Humani papilomavirus je uobičajena spolno prenosiva infekcija koja se ne može izliječiti. Većina slučajeva humane papilomavirusne infekcije ne rezultira nikakvim zdravstvenim problemima kod žena iako je moguće razviti blagu cervikalnu displaziju u bilo koje vrijeme nakon izlaganja virusu. Iz razloga koji liječnici nisu dobro razumjeli, humani papiloma virus povremeno infiltrira zidove vrata maternice i ometa normalan rastanica čini se da su žene s pozitivnim papiloma virusom izložene većem riziku od razvoja displazije ako puše cigarete i ne održavaju zdravu prehranu, vjerojatno zato što takve odluke o načinu života utječu na funkcioniranje imunološkog sustava. Nije vjerojatno da će žena koja ima blagu displaziju na vratu imati simptome stanje obično ostaje neotkriveno sve dok rezultati rutinskog testa papa ne otkriju abnormalnosti. Ako ginekolog otkrije ljudski papiloma virus nakon papa testa, on ili ona će provesti niz dijagnostičkih testova za provjeru displazije. Liječnik koristi uređaj nazvan kolposkop kako bi pažljivo pregledao unutarnje zidove vrata maternice. Kolposkop je u biti osvjetljeno povećalo koje ginekolog može koristiti za otkrivanje i proučavanje lezija ili drugih staničnih abnormalnosti. Ako kolposkopski nalazi upućuju na displaziju, liječnik prikuplja mali uzorak tkiva za daljnju analizu. Rezultati laboratorijskih ispitivanja mogu potvrditi prisutno s blage displazije cerviksa. Stanje se obično ne treba odmah liječiti. Jer većina slučajeva blage displazije cerviksa jednostavno nestaje na vrijeme. Međutim, od suštinske je važnosti da žena primi redovite preglede kako bi osigurala da se displazija ne pogorša. Ginekolozi obično daju upute svojim pacijentima da prestanu pušiti, jedu zdravu hranu i održavaju stalnu vježbu kako bi se spriječilo ponavljanje stanja. U rijetkim slučajevima Abnormalne stanice počinju se brzo replicirati i utječu na veće i dublje područje cerviksa. Ako se komplikacija ne otkrije odmah, postoji i mogućnost da u reproduktivnom traktu nastanu kancerogeni tumori. Kada se displazija pogorša, ginekolog obično može uništiti abnormalne dijelove tkiva zamrzavanjem ili kauterizacijom zahvaćenih stanica. On ili ona će možda morati kirurški ukloniti tkivo ako se druge mogućnosti liječenja pokažu nedjelotvornima.